Znamo da si uistinu uskrsnuo, Božji sine pobjedniče, kralju divan, budi nama milostivan. Sa stihovima pjesme Posljednice iz srednjeg vijeka župnik Vlado Lukenda čestitao je Uskrs katoličkim vjernicima u Prnjavoru. Župnik je pozvao sve vjernike da najveći hrišćanski praznik proslave u krugu najuže porodice i da je najvažnije da u ovim teškim vremenima, iako smo ograničeni, slavimo Hrista u srcu. Hristovo uskrsnuće jače od svih ovozemaljskih prijetnji i nemira, jer je On mir naš. Mi nismo sami i ne idemo sami kroz život. U Isusovoj smrti na veliki petak umrla je i naša smrt. S Kristom smo se uskrsnuli na novi život. Proslava ovogodišnjeg Uskrsa zbog pandemije nije raskošna kao inače, ali zato treba pojačati duhovnu proslavu, ističe Lukenda. Ako je ove godine onemogućena uobičajena vanjska proslava Hrista uskrsnuća, neka zato ojača duhovna proslava. Nju ne može onemogućiti fizički virus, ali može onaj gori, a to je grijeh. Očistimo svoje duše od grijeha. Dopustimo da Isusovo uskrsnuće preobrazi naš život. S obzirom da je zabranjeno okupljanje ljudi, Lukenda je pozvao vjernike da obraćanje najvećeg katoličkog sveštenstva i mise prate preko dostupnih medija.